Cijenjeni gledatelji, još jednom lijep pozdrav iz Dugopolja. Ovdje na glavnom terenu gledat ćemo novi ogled osmine finala. Hajduk će snage odmjeriti sa Međimurjem. Sve će uskoro biti spremno za početak još jednog, nadajmo se, zanimljivog ogleda. Ranije smo gledali nešto tvrđu utakmicu od one u kojoj su snage odmjerili igrači Bajerna i Zadra. Utakmica Primorca i Pomaka nije baš bila toliko atraktivna, ali Pomak neće žaliti. Iz 11 terca došli su do prolaska u četvrt finale. Što se tiče Hajduka, za njega će danas igrati Bosančić, Prgomet, Milišić, Malčić, Kraljevski, Vušković, Durdov, Brnada, Grabovac, Radman, Mušura, Srzić, Polić, Čaleta, Pregelj, Ora, Marinović, Pranić, Budimir i Domazet. S druge strane, za Međimurje danas igraju Zlatarek, Hrastić, Arnaudovski, Novak, Luka, zatim Karlo Novak, Belović, Skoko, Lukman, Vlah, Posavec, Roko Vlah, Žerjav, Šegović i Kralj. 14 igrača u zapisniku ima Međimurje, dosta skraćena klupa, to se mora reći. S druge strane, Hajduk u svom kadru ima 20 igrača u ovom u 12 sastavu. Hajduk je igrao u skupini B, iz koje je izašao kao pobjednik. S prvog mjesta prošli su dalje. Stari Aerodrom svladali su sa 7-0, Čelik sa 6-0, zaista s impresivnom gol razlikom. Prošli su do osmine finala, nisu morali prolaziti tu prvu prepreku nakon skupine, tu knockout fazu, budući da su bili pobjednici. A s druge strane, Međimurje je u skupini igralo protiv Boteva iz Plovdiva. Taj susret izgubili su s 3-0. Nakon toga još jedan težak poraz istim rezultatom. Poraženi su od Rudara iz Velenja. Nakon toga kao treće plasirani su otišli u prvu nokaut fazu gdje su dobili Dugopolje sa 3-1 i sa dva poraza i jednom pobjedom došli su do osmine finala. Inače, za sve vas koji niste najbolje upućeni, 8 skupina bilo je u ovoj dobnoj kategoriji, u mlađim pionirima, 3 momčadi u svakoj od njih i sve su izborile prolaz dalje. Prve momčadi prošle su izravno u osminu finala, druga i treća ekipa morale su se za to dodatno pomučiti, to su i napravile danas prije podne, tako da sve ove momčadi koje su i poslije podneva ostale u igri, znači da su došli do te toliko željene pobjede. Hajduk u ovaj susret naravno ulazi kao veliki favorit. Odmah na početku daju do znanja tko je ovdje gazda. Vidi se ovdje kontrola već nakon nepune 2 minute. Sjajna sada lopta prema napred, međutim zaleđe, požurio je ovdje igrač sa brojem 7, Bruno Durdov. Odlična je to bila lopta. Međutim, neće biti ništa od ove akcije. Nastavljamo sa susretom, Hajduk i dalje u posjedu. Dobra lopta prema napred, može li Međimurje zaprijetiti? Izbija to Ivan Bosančić, daleko od vlastitih vrata. Nema prekršaja i evo sada 4 igrača Hajduka idu prema vratima Međimurja. Odmah prilika za pogodak i to će biti zgoditak. Ipak, nakon što Stipe Mušura nije uspio zabiti gol, čini se da je to umjesto njega napravio Bruno Durdov, dobit ćemo uskoro i potvrdu toga. Sa brojem 7, momak koji je malo čas bio u zaleđu, prekinuta je ta akcija, ali evo, pronašao je svoju zadovoljštinu vrlo, vrlo brzo. Luka Grabovac je strelac, evo sada smo dobili ispravak, teško je bilo onako inicijalno vidjeti. U svakom slučaju Hajduk vodi sa 1-0 nakon 3 minute igre ovdje u Dugopolju i Međimurju se sprema katastrofa ukoliko nastavi
ovako loše igrati u obrani. Vidjeli ste kako su lako ispali. S puno igrača Hajduk dolazi u završnicu. Evo još jedne pogreške i to će biti pogodak. Četvrta minuta, već 2-0. Hajduk ovdje opravdava status favorita. Luka Grabovac u vrlo kratkom razdoblju postiže dva pogotka. Da mu je neko rekao da će u četvrtoj minuti već imati dva zgoditka na svojem kontu. Iako se radi o jako dobrom igraču, teško da bi i sam povjerovao u to. Sada jedna pogreška Hajduka, takve stvari ne viđamo baš često. Malo su se zaigrali u vlastitoj polovici, ali ništa zato. Lopta je već u njihovom posjedu. Još jedna zanimljiva lopta, međutim malo preteška zadaća za dvostrukog strijelca u ovom susretu. Nije baš toliko brz. Traži trener Hajduka Roko Kurtović od svojih igrača da s više igrača dolaze u završnicu, da više njih bude u protivničkoj polovici onda kada je to potrebno. Sada je malo pretjerao Luka Grabovac. Vušković pokušava pronaći nekog slobodnog. Evo tek sada je lopta došla do Duje Milišića. Ponovno u prilici Stipe Mušura. Čovjek koji nije zabio pogodak na samom početku. Međutim, nakon odbijanca Grabovac je bio na pravom mjestu u pravo vrijeme. Domazet to šalje na drugu stranu. Jako dobro igra Hajduk. Tečno ide ta lopta. Odličan prolazak, kao da ovdje nikog nije bilo, prošao igrač Hajduka. Evo sada popravnog ispita za Mušuru. Ovoga puta u bloku je završila ta lopta. Josip Radman to šalje na drugu stranu. Mušura dosta zaposlen u ovom početnom dijelu susreta. I to će biti zaleđe. Traži Roko Kurtović od svojih igrača da ne kompliciraju previše, da se pokuša uputiti udarac što je ranije moguće. Poruka upućena ponajprije Stipi Mušuri, koji je već nekoliko puta neuspješno pokušavao poentirati. Graba, odlično, graba! Milišić to vraća za Vuškovića. Vušković pak šalje loptu do vratara. Ne bi li ovaj osjetio loptu barem za trenutak. Ivan Bosančić će očigledno imati jako malo posla u ovom susretu. Međimurje ne da mu ne može zaprijetiti, nego se ne može ni sastati s loptom. Glavni sudac ovog dvoboja ponovno je Mario Jadrijević, njegovi pomoćnici Jurić i Taraš, sudačka trojka koja sudi sva četiri susreta ovdje u Dugopolju. Još jedan nam je preostao na rasporedu, to je ona između Osijeka i Rudara iz Velenja. Taj susret slijedi nakon što ovaj završi.
I sada lopta je prešla granicu igrališta sa brojem 3. Arnaudovski je to bio za Međimurje. Uspio se domoći lopte uz malo sreće. Još uvijek Arnaudovski ne odustaje ovdje od agresivnije igre. Bila je to prilika za Međimurje, međutim nikoga nije bilo tamo na desnoj strani. Još uvijek dosta prazno, s jako malo igrača. Prelaze centar Međimurci. Već su primili dva pogotka, tako da sada sasvim sigurno pušu i na hladno. Šimun Skoko to šalje što dalje od svojih vrata. Evo sada prilike, ipak snažniji su fizički igrači Hajduka, ali i tehnički potkovani od svojih današnjih suparnika. I u prva dva dvoboja su pokazali izrazitu dominaciju, a to se nastavlja i u ovom susretu. Nešto manje neizvjesnosti nego u prethodna dva dvoboja. Vušković šalje do Domazeta. Domazet ovdje kreće kroz ovaj krug na centru, ali vrlo brzo je odustao od namjere. Ispred sebe imao čak trojicu igrača u crno-crvenim dresovima, tako da se morao vratiti. Ni Hajduk sada više ne srlja, a da vidimo može li Duje Milišić ovo centrirati. Nije to loše, zahvatio je loptu glavom Grabovac koji je u potrazi za hat-trikom. Međutim, još će se morati strpiti. Do kraja je ostalo još pola sata igre. Imaće još vremena na pretek da upiše hat-trik. Sada Mušura još jednom. Predugo je to trajalo i jako loša lopta prema suigraču. Domazet nije uspio doći do lopte, ali je ona barem ostala u posjedu Hajduka. Promjena strane, loptu na desno šalje Brnada. Još jednom Brnada odlučio se na dribling. Prvu prepreku je uspio proći, vrlo brz i vrlo dobar dribler, kao što nam je to sada zorno demonstrirao. I Prgomet sada šalje dobru loptu na bok. Niko ne ide u blok na ovaj centaršut i nema pogotka. Grabovac je sada bio jako, jako blizu ove lopte. Kao da malo nije imao ni hrabrosti postaviti glavu. Prilika za pogodak i ovo je još jedna potračena prigoda. Josip Radman se namještao dugo na ljevicu, ali prohujalo je to pored lijeve vratnice Luke Zlatareka, koji brani mrežu Međimurja. Zasad je već dva puta loptu morao vaditi iz svoje mreže, a pitanje je koliko će to još puta morati napraviti do kraja susreta. Preostalo je još jako, jako puno vremena za igru. Još jednom podsjetnik na pokušaj Josipa Radmana, inače kapetana momčadi. Grabovac nije sada uspio proći. ...124 momčadi igra ovdje na turniru. Prvi koraci dolaze iz 10 čak zemalja. 2200 igrača, zaista brojke koje zvuče nestvarno. Do čega je dogurao ovaj turnir koji je bio turnir samo za mlađe uzraste ovdje iz okolice Splita.
ali postalo je to zaista jedno veliko međunarodno natjecanje koje privlači velikane kao što su Bayern, PSV, Red Bull i slične momčadi, a sigurni smo da će ih u buduće biti još i više, iako je organizator kazao da više nema ni prostora za nove ekipe, jer to bi se onda razvodnilo. U svakom slučaju, kvaliteta je izrazito, izrazito velika. Međimurje je sada uhvatilo malo konce igre u svoje ruke, više ne griješe toliko kao što su griješili na samom početku, ali pogledajte, jednostavno kvaliteta je prevelika, nema zaleđa, Grabovac je pokušao, ali ponovno nema pogotka. Više nisu toliko ubojiti u završnici kao što su bili na samom početku igrači Hajduka. Mušura to vraća nazad za Domazeta. Domazet pak griješi. Ne uspijevaju igrači Međimurja s loptom prijeći u protivničku polovicu. To se zaista rijetko događa. Prerijetko da bi Međimurje moglo nešto napraviti u ovom susretu. Međutim, odnos snaga znali smo i prije samog početka susreta, tako da ovo nije nikakvo iznenađenje. Hajduk je u ovaj susret ušao kao favorit i oni su također uz Red Bull jedni od favorita za osvajanje turnira u ovoj kategoriji u 12. Nije bilo zaleđa, sudačka zastavica ostala je spuštena. Grabovac je onako indiferentno reagirao u ovoj situaciji. Dosta ofrlji pokušaj. Domazet to šalje na lijevo, doduje Milišića, sjajan potez sada Mušure koji se uspio otarasiti jednog čuvara, prošao je i drugog, možda sada malo pretjeruje, ne možda, nego sigurno krenuo je ka bijeloj točci, ali ipak zapela je lopta u međuvremenu. Evo sada još jedne prilike, sada je bio nesebičan, a Domazet je gađao nebu pod oblake. 17. minuta prvog poluvremena. Hajduk ima rezultatsku prednost od 2-0. Pogocima Luke Grabovca sa samog početka u prve 4 minute. Već je Hajduk imao 2 pogotka prednosti. Sada Radman šalje zanimljivu loptu u kazneni prostor i vratar je ovdje malo previše izišao, ali čini se da nije pogriješio Luka Zlatarek s ovim istrčavanjem, međutim moglo je to završiti puno lošije po njega. Dosta riskantan potez, ali ovoga puta isplatio se taj rizik. Vušković šalje loptu prema naprijed, pa Radman, evo sada ponovno i tu je Milišića. Još jednom Milišić, prilika sada za centaršut, da vidimo što može njegova ljevica. E, sada je u prilici bio Bruno Durdov, prvi njegov pokušaj, prvi njegov udarac u okvir. Da, jedna dijagonala koja uz puno sreće pronalazi metu. Evo sada ponovno Milišića. Milišić se odvažio na dribling i prošao je. Hoće li biti pogotka?
novog pogotka u mreži Međimurja, čini se da ne. Još uvijek je opasno, Radman prolazi, velika je ovdje gužva, velika šuma nogu. Ipak Međimurje se ovoga puta uspjelo spasiti, još malo ih dijeli od kraja prvog poluvremena. Otići na predah sa 2-0 zapravo i ne bi bilo toliko loše. Vušković prolazi kroz sredinu i sada nanizao je četvoricu igrača. Pokušao je to atraktivno podvaliti kroz sredinu, međutim nije prošla ta lopta, a pogledajte koliko su povučeni igrači Međimurja. Jednostavno, čak i da im se otvori nekakva polukontra dok bi došli do protivničkih vrata, već bi to igrači Hajduka uspjeli spriječiti. Mušura, i to je pogodak. 20. minuta, u posljednjoj minuti prvog poluvremena Hajduk je povećao svoju prednost na 3 pogotka. Još jednom odličan prolaz tu je Milišića koji radi velike, velike probleme obrani Međimurja, pogotovo Karlu Novaku koji ga već nekoliko puta gubi iz vida, i Mušura je ovoga puta bio precizan. Trener mu je već ranije govorio da pokušava iz prve rješavati te akcije, sada ga je konačno poslušao i to je urodilo plodom. Kraj prvog poluvremena, završeno je prvih 20 minuta, Hajduk sasvim zasluženo vodi sa 3:0. Još jednom lijep pozdrav, uključujemo se na sam početak drugog poluvremena utakmice između Hajduka i Međimurja. Na vašim ekranima možete vidjeti Roka Kurtovića, trenera Hajduka, koji može biti izrazito zadovoljan. Njegovi momci dominiraju na terenu, imaju rezultatsku prednost sa čak 3-0, vode uoči početka drugih 20 minuta ovoga susreta. Pitanje pobjednika već je riješeno, samo ostaje za vidjeti s koliko će pogodaka u mreži Hajduk ispratiti Međimurje iz Dugopolja i na taj način okončati njihovu avanturu ovdje na turniru Prvi koraci. Evo sada odmah šanse Hajduka, nesebičan je ovdje bio sa brojem 7 Bruno Durdov, ali ova nespretna reakcija gotovo je dovela do autogola. Lijep prolaz, međutim nije više bilo snage za nešto konkretnije u završnici od strane Durdova. A da vidimo ovaj korner, neugodno je ovo bilo, odskočila je lopta točno u petercu, zaplivao je i vratar Luka Zlatarek, ali mreža još uvijek miruje što se Međimurja tiče u drugom poluvremenu. Ponovno Durdov s loptom, ali ušao je dosta u sredinu, zanimljiva lopta, međutim mogao je to i mrvicu bolje odraditi. Vraća loptu do zadnje linije Tomislav Prgomet. Uglavnom su napadi u prvom dijelu išli preko lijeve strane što se Hajduka tiče, tako da Prgometa baš i nismo vidjeli previše. Vidjet ćemo kakva će situacija biti u nastavku. Dvostruki strijelac Grabovac sjajno ovdje snašao dupli pas. Grabovac šalje loptu prema naprijed. Mušura sjajno je slomio protivnika, ali ovoga puta nije uspio zabiti. Zabio je u samoj završnici prvog dijela, ali se i propisno ispromašivao tijekom prvih 20 minuta. Sada igrač Međimurja završava na travnjaku.
uslijed ovog silovitog udarca. Nino Domazet je opalio koliko god je snažno mogao. E, ponovo sada dolazi do lopte Durdov. Može li pronaći nekoga? Slaba je to bila lopta i Međimurje će se ponovno izvući. Viđali smo čak ovdje i neke susrete u kojima je puno, puno dominantnija momčad pobjedila sa samo 1-0. Primjerice, Red Bull je u prvom susretu utakmicu dobio rezultatom 1-0. A imali su prilika toliko da su mogli sa barem 5 komada ispratiti svoje protivnike. Evo sada Grabovca, ni njegova ova prizemna lopta nije pronašla metu. I sada nova prilika. To je jedan od novih igrača na terenu i Mušura je u konačnici ipak uspio zabiti kada to za nogom nije pošlo. Ivanu Ori sa brojem 16, on je jedan od novih igrača na terenu, a Mušura se sada pridružio Grabovcu na vrhu ljestvice strelaca što se ovog susreta tiče. I on i Grabovac sada imaju po 2 pogotka. Odličan prolaz Grabovca, ovdje je trojicu igrača uspio ostaviti iza sebe. Luka Zlatarek nije se ovdje uspio snaći, iako je lopta išla točno u njega, prošla mu je u konačnici kroz noge. Odlična lopta prema naprijed, ponovno Durdov gurnutu priliku, ali nije sada uspio pronaći Tomu Marinovića i on je jedan od novih igrača na terenu. Zamijetio sam i na desnom beku, više nema Prgometa, već je tu Duje Polić, nekoliko letećih zamjena je napravljeno. Idealna prilika za Duju Milišića koji ima sjajnu lijevu nogu. Sada će centrirati, ovo je bilo izrazito opasno. Malo je nedostajalo da pronađe svog suigrača stopera na drugoj vratnici. Domazet će to ostaviti Milišiću koji je hitro sada preselio na drugu stranu, na sebi prirodni lijevi bok. E sada možda opasna igra, međutim sudac se nije oglasio. Međimurje je zapravo toliko rijetko u posjedu s loptom da im glavni sudac nije želio pokvariti raspoloženje, tako i tako sami su izgubili loptu vrlo brzo. Hajduk i dalje strpljivo gradi svoje napade, nema tu nikakve žurbe. U protivničkoj trećini eventualno dolazi do pogreške, ali teško je svaku akciju okončati nekom izgledom prilikom za postizanje pogotka. Igrači Međimurja nemaju što izgubiti u ovom susretu. Morali bi možda malo i riskirati kada lopta dođe u polovicu Hajduka, malo više pritisnuti. Durdov ovoga puta nije prošao.
a budući da su dva igrača s ove strane ostala visoko, sada je malo agresivnije ovdje ušao Đivo Pregelj sa brojem 15 i on je jedan od tih koji su dobili priliku u nastavku. Ohrabro je svoje igrače u zaut liniju Roko Kurtović, trener Hajduka. E sada evo sjajne prilike, odlična asistencija i to će biti pogodak. Bruno Durdov postiže pogodak, njegov prvi zgoditak, a asistirao mu je Toma Marinović sa brojem 17. Još ćemo jednom vidjeti tu akciju. Sve su odradili gotovo do savršenstva igrači Hajduka. Zlatarek ponovno prepušten sam sebi. Pravovremeno je dobio loptu Durdov. Treba se ovdje odati priznanje i Tomi Marinoviću koji je sve dobro odradio. Naniza ovdje nekoliko protivnika i ostavio Durdovu da sam završi ovu akciju. I sada udarac s distance. Rijetko smo viđali od Hajduka da se odlučuje ovako potegnuti izvan kaznenog prostora. Đivo Pregelj sa brojem 15 je pokušao. Zlatarek će ukrasti još pokoju sekundu. Naravno da se to šalje na centar što dalje od ove opasne zone. Evo sada konačna prilika za Međimurje. Nije to bilo loše zamišljeno, ali presječena lopta u pravom trenutku. A na drugoj strani sada ponovno može biti opasno. Mušura ipak ne stiže do ove lopte. Bio je puno brži od Karla Novaka, ali ipak do lopte nije uspio doći. Mali pad koncentracije bio je vidljiv. Trideseta minuta, ulazimo u posljednju četvrtinu ovog dvoboja. Hajduk vodi sa 5-0. Bez većih problema Hajduk će nanizati još jednu uvjerljivu pobjedu. Još jedno podsjetnik, sa 7-0 svladali su stari aerodrom. Sa 6-0 bili su bolji od Čelika u skupini. Preskočili su na taj način prvu nokaut fazu. A evo sada u osmini finala uvjerljivo dolaze do prolaska među 8 najboljih ekipa. Kada prođu, će doznati svog protivnika. Osijek i Rudar iz Velenja snage će odmjeriti s početkom u 19 sati. Tako da će sat vremena morati se strpiti, ne bi li dočekali i saznali ime svog sljedećeg protivnika. Još jednom valja istaknuti da se radi o favoritu za osvajanje ovog turnira. Još jedna prilika za Hajduk. Spetljao se sada ovdje malo Duje Pranić i dalje je opasno. Asistent za ovaj zadnji pogodak sada je bio u izravnoj prilici za postizanje pogotka. Toma Marinović sa brojem 17. Odlična lopta na bok, Duje Pranić se ovdje priprema za centaršut, nije to bilo loše, brza, oštra lopta, doduše prizemna. U krivu stranu odlučio se krenuti Đivo Pregelj, na taj način izgubljeno je nešto vremena, igrači Međimurja uspjeli su se postaviti u obrani. Da
dalje. Nema ovdje prolaska, glavom igrao Teodor Kraljevski koji zajedno sa Lukom Vuškovićem čini stoperski par, tako je barem bilo u prvom poluvremenu. Međutim, sada su priliku dobili i neki drugi igrači, potpuno izmijenjena momčad Hajduka u drugom dijelu, tako da ni ovo zapravo nije pravo mjerilo njihove igre. Unatoč svemu postigli su 5 zgoditaka. Na vratima je u drugom dijelu Luka Srzić sa brojem 12, ali ni on, baš kao ni njegov prethodnik, njegov kolega vratar, neće imati ovdje puno posla. Praktički, da nije bilo ovog dodira, ko zna kako bi završio susret. Malo prebrza lopta, preteška zadaća za Duju Pranića koji je svim silama pokušavao sustići ovu loptu, ali vidjelo se odmah već na početku da to neće biti moguće. Evo sad ove šanse u kojoj je bio Toma Marinović, iz okreta je ovako tukao, sjajno se snašao, ali ipak trebalo je tu malo više da bi se sladao vratar Međimurja. Sprema se promjena igrača kod Hajduka, ali i promjena taktike. Marko Budimir će biti novi igrač na terenu. Vidjet ćemo koju poziciju će zauzeti. E, sada sjajna lopta još jednom na krilo. Duje Polić, već je nekoliko centaršuta uspio uputiti. Ni ovaj nije bio loš. Sjajna lopta, možda malo prezahtjevna za Đivu Pregelja, kojeg je ova lopta na neki način i iznenadila. Jedna panična reakcija igrača Međimurja. Poručuje im trener da pokušaju zadržati ovdje loptu, međutim to je lakše reći nego li učiniti protiv ovako jedne dominantne ekipe kao što je Hajduk. I prilike za novi pogodak. Upravo to se i dogodilo. Sjajan prolaz po boku, a kada već ranije Toma Marinović nije uspio poentirati, evo sada malo radosti i slavlja za njega. Ovaj osmijeh na licu govori sve, govori koliko mu znači ovaj pogodak. Dobra je to bila lopta Duje Pranića. Evo, sada je upisao i asistenciju nakon onih brojnih centaršuteva. Manje od 5 minuta preostalo je do isteka drugog dijela, do isteka ovog susreta. Hajduk jednostavno ispunjava svoju zadaću na ovom turniru. Minimalno 6 pogotka postigli su u svakoj utakmici i sada su dostigli taj svoj prosjek. Odlična lopta prema naprijed, kao deja vu od malo prije. Duje Pranić ponovno ubacuje, koliko je već centaršuteva uputio u kazneni prostor. Ne može ga ovdje nitko zadržati, možda bi ga trebalo malo jače markirati. Međutim, kada se pogleda semafor, zaista malo je toga više bitno u ovom susretu. Evo, novog pogotka, sada padaju kao na traci, tu je Pranić uspjeva zabiti. Pranić.
Na predah se otišlo sa 3-0, 4 pogotka u nastavku za Hajduk koji nije ubacio u nižu brzinu unatoč svim tim promjenama koje su se dogodile u drugom dijelu i na to trener Hajduka može biti izrazito ponosan s tim segmentom, također može biti zadovoljan. Dobra reakcija u obrani, ali i dobra reakcija igrača Hajduka koji ne odustaje unatoč tome što je izgubio loptu i dalje radi pressing. Đivo Pregelj dobija pohvalu od svog trenera za zalaganje na travnjaku. Ne prolazi lopta, carinio ju je Toma Marinović, kako se to obično kaže. Šteta da nije bilo ovog dodira, mogao je to biti još jedan pogodak. Pokisli igrači Međimurja sasvim sigurno jedva čekaju da ova utakmica završi. Trener Hajduka već svoje igrače šalje na tuširanje. Za njih je utakmica završila manje više. Sve su to dečki koji su dali svoj obol u prvom poluvremenu. I dobar udarac duje Polića, ali nije to završilo u mreži. Ušli smo u posljednju minutu da vidimo može li Hajduk upisati još pokoji pogodak na svoj konto. Sjajan prolazak i nema udarca. Neće šutom okruniti ovu akciju. I evo sada jedne dobre reakcije u redovima Međimurja. Međutim, nikog nema naprijed, barem ne na pravoj poziciji. Svi su onako raštrkani, trče, ali ne baš previše smisleno. Zaleđa nema, da vidimo Duju Pranića kako će to odraditi. I to bi sada trebao biti kraj. Nema više razloga da se dalje muče igrači Međimurja u ovom susretu. Valjalo bi odsvirati kraj. I to se u ovom trenutku i dogodilo. Posljednji puta oglasio se Mario Jadrijević. Velika pobjeda Hajduka, izrazito uvjerljiva predstava nakon koje bili zasluženo prolaze u četvrt finalu. Ondje ih očekuje bolji iz ogleda Osijek Rudar iz Velenja koji slijedi nakon ove utakmice. Evo, uskoro ćete vidjeti statistiku, a nakon toga i izjave trenera jedne i druge momčadi. Čućemo kako su oni vidjeli ovaj susret.
Evo sa nama je Roko Kurtović, trener Hajduka. Hajduk je uvjerljivo došao do pobjede u susretu protiv Međimurja. Recite kako ste vi vidjeli ovaj susret, izrazito dominantna predstava vaše momčadi. Ma je, dominacija je bila tu. Gledajte, njima ovo prva godina na velikom terenu, tako da sigurno nije jednostavno. Međutim, potrebno određeno vrijeme da se oni prilagode na te uvjete i tako. Ali... U svakom susretu dali ste minimalno 6 pogodaka, zaista efikasni ste ovdje u Dugopolju. Pa je, gledajte, iako je bilo situacija na ovoj utakmici gdje smo mogli dati još više golova. Ali ponavljam opet, ta veličina prostora i to sve skupa uskladiti, treba njima još tu malo vremena. Ali možemo biti u principu zadovoljni sa Realom. Ono što vas sasvim sigurno veseli je to što je u drugom poluvremenu igrala druga momčad i igrali su možda čak i bolje nego li u prvom poluvremenu prva ekipa. Pa je, znate, utakmica se uvijek lomi, pogotovo protiv protivnika kao što je Međimurje. Prvo poluvrijeme i onda oni padnu poslije, jel? Tako da to na kraju ispada bolja predstava u drugom poluvremenu, isključivo radi umora suparničke ekipe, ali mislim da su podjednako dobro odradili jedni i drugi. U redu, puno hvala i sretno u četvrtfinalu. A evo sada će nam se pridružiti trener Međimurja. Recite kako ste vi vidjeli ovu utakmicu u kojoj ste bili izraziti outsider. Da, pa gledajte, značaj na početku bih čestitao Hajduku na zasluženu pobjedu, koji je kroz turnir pokazao da je vjerovatno najveći pretendent na naslov, stvarno ima izrazitu dobru generaciju u ovom godištu. Mi smo ujutro imali iznimno zahtjevnu utakmicu sa Dugopoljom gdje moram pohvaliti svoje dečke gdje su odigrali jednu veoma dobru utakmicu. Pobijedili smo 3-1, igrali smo dobar nogomet, tako da smo se i dosta potrošili i znali smo da će nam biti iznimno teško protiv jednog renomiranog protivnika. Imali smo i nekoliko bolesnih ozlijeđenih igrača, tako da je ova utakmica u biti bila jedna nagrada za dobar odigrani turnir i tako su i dečki izašli na teren, dali su sve od sebe. Hajduk je bio jednostavno fizički prejak, brz, moćan, tako da ne mogu ništa zamjeriti svojim dečkima. Pohvalio bih organizatora za ovaj turnir koji je stvarno na jednoj visokoj razini od svega. Znači, pogotovo u 2007. godištu gdje gledam gdje su jedne fenomenalne ekipe, turnir je... Evo, moramo reći da se slažemo sa tim pohvalama. Turnir je organiziran zaista na visokoj razini, ali tu ćemo morati završiti. Evo, puno hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, toliko za sad s terena. Okrećemo se posljednjoj utakmici, onoj između Rudara iz Velenja i Osijeka.